Dakle, poštovano stručno povjerenstvo, svi prisutni, moje ime je Jessica Kolarić, učenica sam gimnazije Josipa Slavenskog Čakovec, a radnju o prisustvu metala u uzorcima propolisa na području Međimura napravila sam pod mentorstvom profesorice Jacqueline Lukše, te uz pomoć profesorica Nevenke Sinković i Tanje Šalaman. Koncentracije teških metala svakodnevno se u okolišu povećavaju pod različitim okolnostima zbog različitih utjecaja, a njihova opasna karakteristika je laka akumulacija u živućim organizmima. Teški metali na taj način preko hranidbenih lanaca, preko zraka, preko tla, preko vode lako dolaze u sve živuće organizme i tvari koje mi svakodnevno unosimo u svoj organizam. Mi smo se na našem istraživanju odlučili bazirati na propolisu iz razloga, dva su razloga. Prvi ću navesti odmah, to je taj što pčele sirovinu za propolis skupljaju na udaljenosti u radijusu od 7 km od košnice, pa će to dati dobru sliku stanja u okolišu. Propolis je općenito smolasta tvar čiju prirodnu sirovinu pčele skupljaju u prirodi, te potom odnose u košnicu gdje je kroz dosta složen proces zapravo nadograđuju i na kraju takvu smolastu tvar koja je vrlo čvrsta i ljepljiva koriste za izolaciju košnice, za samosterilizaciju te za zaštitu od nametnika, mumificiranje insekata itd. Čovjek je također prepoznao kvalitetu i potencijal propolisa, te ga danas koristi kao dodatak prehrani. Još uvijek nije certificiran lijek, ali ga koristimo kao dodatak prehrani. Teški metali su metali koji imaju 5 puta veću gustoću od gustoće vode, a dijelimo ih na toksične i na esencijalne. Za svaki metal postoji takozvana maksimalno dozvoljena koncentracija koja je propisana za pojedinu tvar. Ukoliko koncentracije metala u toj tvari prelaze MDK, tada možemo govoriti da može doći do otrovanja ili čak u nekakvim većim koncentracijama do ekološkog zagađenja. Ciljevi naših istraživanja bili su utvrditi koje su to uopće koncentracije metala u uzorcima propolisa na području Međimurja, naravno u tim rezultatima informirati pčelare i educirati ih u eventualnom preseljenju, a smatramo da je ovo istraživanje važno iz drugog razloga za koji smo odabrali propolis. Propolis je, već sam rekla, potencijalan lijek budući i iz tog razloga zapravo bilo bi dobro istražiti koje su njegove karakteristike, kako se on prilagođava prostoru u kojem se nalazi. Tijekom ljeta 2012. godine posjetila sam 7 pčelara na 7 različitih lokacija. Te su lokacije raspoređene na području Međimurja, 2 se nalaze u gornjem Međimurju, za koje je karakteristično veća površina šuma, manja gustoća prometnica i željeznica. 2 su u donjem Međimurju, za koje je karakteristično veća površina poljoprivrednih zona i 3 su u središnjem dijelu Međimurja, gdje su također, osim poljoprivrednih zona, je i tu i urbano središte same Međimurske županije. Pretpostavka je bila da će oni metali koji se nalaze, oni uzorci koji se nalaze u blizini željezničkih pruga, u blizini industrijskih zona, poljoprivrednih zona, te u blizini nekakvih prometnica, pokazivati veće koncentracije metala. Sve uzorke analizirali smo metodom atomske apsorpcijske spektrofotometrije u plazmi, a rezultati su sljedeći. Ono što se odmah iz ove tablice da uočiti je da željezo i natrij su pokazali koncentracije manje od standarda koji je iznosio 0,01 mg po kilogramu. Isto tako, cink, odmah zamjećujemo, pokazuje puno veće koncentracije u svim uzorcima od ostalih metala. Olovo je na 4 lokacije pokazalo odskakanje od maksimalne dozvoljene koncentracije, dok su kadmi i živa ispod tog MDK. E sad, za ostale metale ne postoji propisana maksimalna dozvoljena koncentracija za dodatke prehrani, pa smo njihove koncentracije pokušali usporediti sa dozvoljenim dnevnim unosom kako bi utvrdili da li je to eventualno kritičan iznos ili nije. Na ovim grafovima su prikazani svaki metal posebno na svim lokacijama. Ono što je istaknuto crvenom bojom su zapravo lokacije koje se ističu u toj koncentraciji i zapravo je bitno samo zamijetiti to da većinom odskaču 1. lokacija, 7. lokacija i 4. lokacija u svim metalima. 1. lokacija, lokacija Nedelišće, smještena u srednjem Međimurju. Rezultati su pokazali da olovo prelazi maksimalnu dozvoljenu koncentraciju koja je označena sa crnom linijom, iznosi 3 mg po kilogramu. Isto tako, određeno je povećanje i nikla i kobalta. Objašnjenje za ovakve rezultate pronašli smo u blizini željezničke pruge i poljoprivrednih površina, točnije voćnjaka obrađivanih i tretiranih pesticidima.
Druga lokacija, lokacija Mursko Središće, smještena je u Gornjem Međimurju. Rezultati su pokazali normalne koncentracije svih metala, dakle niti jedan metal ne prelazi MDK. Malo je povećanje bakra u odnosu na ostale lokacije. Objašnjenje ovako dobrih rezultata našli smo u tome što ova lokacija izolirana od bilo kakvih prometnih ili frekventnih željezničkih pruga. Izolirana je u šumi, znači u šumskom dijelu naselja. Treća lokacija je lokacija Kotoriba, smještena u donjem dijelu Međimurja. Rezultati su pokazali koncentracije, niti jedna koncentracija ne prelazi MDK, malo je povećanje nikla i bakra u ovom uzorku. Lokacija je smještena inače u potpunoj izolaciji od naselja, od prometnica, od željezničkih pruga, međutim okružena je velikim brojem polja kukuruza, koja su isto tako tretirana pesticidima, pa smo to naveli kao mogući razlog ovog povećanja metala. Lokacija 4 je lokacija Čakovec. Čakovec je urbano središte Međimurske županije, osim toga nalazi se u srednjem Međimurju za koje je karakteristično veći broj poljoprivrednih površina. Olovo je također pokazalo odstupanje od MDK i povećane su koncentracije nikla i bakra. Osim činjenice da je ovo urbano središte, također Košnice se nalaze u neposrednoj blizini željezničkih pruga, odnosno željezničke pruge za obilaznice i benzinske pumpe. Lokacija 5 je lokacija Novo selo Rok, smještena također u srednjem Međimurju. Rezultati su pokazali odstupanje od MDK također u olovu, te povećane koncentracije nikla i bakra. Ove se košnice nalaze u vrtu obiteljske kuće koja se nalazi na glavnoj prometnoj ulici naselja, dakle ima tu neku blizinu prometnice. S druge strane se nalaze polja krumpira koja su isto tako redovito tretirana pesticidima. To je područje Belice, tako da je to poznato da se tretira. Lokacija 6 je lokacija Štrigova. Štrigova je smještena također u Gornjem Međimurju. Rezultati su i više nego zadovoljavajući, niti jedan metal ne prelazi maksimalnu dozvoljenu koncentraciju, eventualno je malo povećanje koncentracije nikla. Same košnice smještene su isto tako na kraju naselja, izolirane od prometnica, od željezničkih pruga, od vinograda koje čine jedine poljoprivredne površine na tom dijelu Međimurja. A povećanje nikla smo, dali smo prijedlog da je to možda zbog malog broja polja kukuruza koji se nalazi oko košnica. Posljednja lokacija je Donja Dubrava u Donjem Međimurju. Rezultati su pokazali veliko odstupanje olova od maksimalne dozvoljene koncentracije te malo odstupanje nikla i bakra. To nas je jako iznenadilo za ovu lokaciju, pošto su košnice smještene na području ornitološkog parka na samom ušću rijeke Mure i Drave, tako da je to zaštićeno područje. U potpunosti isto tako izolirano od naselja, prometnica i željeznica. Pa smo za objašnjenje u biti proučavali literaturu i pronašli smo određeni broj istraživanja koja su dokazala da Drava sadrži povećane koncentracije bakra, cinka i olova. S obzirom na sve navedeno, možemo zaključiti da položaj košnica bitno utječe na koncentracije metala u uzorcima, točnije, neposredna blizina industrijskih zona, poljoprivrednih zona, prometnica i željezničkih pruga će utjecati na povećanje koncentracije metala u uzorcima. Najniže koncentracije pokazale su lokacije L2 i lokacije L6, to su lokacije Mursko Središće i Štrigova, obje smještene u Gornjem Međimurju, gdje je manja gustoća prometnica, manja gustoća željezničkih pruga i veća pošumljenost. Najviše koncentracije pokazali su lokacije L1, L4 i L7. Za L7 to je Donja Dubrava, rekli smo da je Drava mogući uzrok, dok su lokacija Nedelišće i Čakovec smješteni u neposrednoj blizini željezničkih pruga, tako da to zapravo isto navodimo kao veliki problem. Propolis na temelju navedenog možemo smatrati u stvari nekakvim bioindikatorom. Možda, to ne možemo sa sigurnošću reći, ali s obzirom na to da je on zapravo akomodirao svoje koncentracije metala s obzirom na položaj košnica, možemo ga tako predložiti. Željeli bi obratiti pozornost svim pčelarima da prilikom postavljanja svojih košnica negdje u okolišu obrate pažnju na to da li je taj okoliš udaljen od navedenih primarnih onečišćivača. Daljnja istraživanja mogla bi se temeljiti na tome da se zapravo nastavljaju uzimati uzorci iz istih košnica, nastavi pratiti stanje u okolišu, te da se ponudi konkretni razlozi povišenja
koncentracija te konkretna rješenja istih. Hvala vam na pažnju.